koji ima kraće životne vijeke osobe koje su prekomjerne težine ili zdrave težine. Ljudi s normalnom tjelesnom težinom mogu imati kraći vijek trajanja od ljudi koji su malo prekomjerni. Istraživači su nagađali da bi smanjena stopa smrtnosti u osoba koje su malo prekomjerne tjelesne težine mogle biti zbog bolje rane prevencije i liječenja stanja povezanih s težinom kao što su hipertenzija, dijabetes i bolesti srca. Razrijeđivači možda neće pokazivati simptome kao rani, ili njihova manja težina može biti rezultat toga što su već bolesni. Iako ljudi umjereno prekomjerne tjelesne težine mogu imati nižu stopu smrtnosti od ljudi koji su pod težinom normalne tjelesne težine ili pretili, ali nije manje vjerojatno da će razviti stanja povezana s težinom. Malo prekomjerne težine također može biti korisno za starije osobe koje imaju kronične bolesti jer bi mogle imati više pohranjenih mišićnih masa i prehrambenih rezervi koje bi mogle pomoći da ostanu jače od svojih vršnjaka koji imaju manju težinu. Tjelesna težina Oko 36 podijeljen odraslih Amerikanaca je pretilo a još 33 podijeljen ima prekomjernu tjelesnu težinu, pretili ljudi mogu češće umrijeti od diabetesa, bolesti srca ili raka jednjaka, maternice, dojke, jajnika ili debelog crijeva smatra se da je veći faktor rizika za bolesti povezane s tjelesnom težinom od masti s manjim dijelom tijela.